U doba kad mnogi nemaju vremena ni za najbliže, posebno poštovanje zaslužuju ljudi koji dragocjeno vrijeme daruju drugima. Senior centar iz Zagreba jedno je od takvih mjesta. Projekt je to zaklade Zajednički put, u sklopu kojega mnogobrojni volonteri pomažu starijim sugrađanima. Nama ovdje preko 500 ljudi tjedno prođe kroz razne aktivnosti i zahvaljujući ovom radu ovdje smo razvili i volonterstvo i na to smo posebno ponosni, pogotovo na starije volontere. I nama su stariji građani nosioci našeg volonterstva u zakladi. Imamo i mladih ljudi koji nam se sve više javljaju, koji dolaze podučavati, pogotovo ovim novim tehnologijama, jezicima. Umirovljenu profesoricu Jelenu Mudrovčić volontiranje u senior centru iznimno veseli. Prvo moram reći da se osjećam sretno i zadovoljno što ovdje u ovim prostorima mogu prenijeti svoje znanje njemačkog i italijanskog na naše umirovljenike. Također moram reći, prošlu godinu sam i ja umirovljenik i ovo vrijeme koje predavam koristim veselo, radosno, darujući svojoj obitelji, svojim unucima, a isto tako i ovdje gospođama i gospodi koje žele nešto više naučiti. U Volonterskom centru Zagreb pojašnjavaju kako je volontiranje dobrovoljno ulaganje osobnog vremena, truda, znanja i vještina za dobrobit drugih osoba ili opću dobrobit, bez ostvarivanja imovinske koristi. Napominju kako je iznimno važno da se djeca već u školi upoznaju s vrijednošću volontiranja. Ono što mi trenutno, na što smo fokusirani najviše, je školsko volontiranje i upravo smo pokrenuli jedan projekt gdje radimo sa osnovnim i srednjim školama i potičemo njih da osnuju volonterske klubove u svojim školama, odnosno da mlade djecu od malih nogu potiču, uče da budu aktivni građani, da brinu o svojoj zajednici, da brinu o svojim kolegama u školi, znači da nekako onak grade duh zajedništva, solidarnosti i samim time da budu aktivni građani u smislu da grade bolje društvo i bolju budućnost svima nama. U Volonterskom centru Zagreb smatraju da je potrebno javno isticati velik doprinos volontera razvoju zajednice i kvaliteti njezina života. Upravo imamo natječaj za volonterski Oskar, znači pozivamo sve neprofitne organizacije da prijave svoje volontere. Volontera puno ima u gradu Zagrebu i u Hrvatskoj, ima sve više. I tu bismo željeli nekako istaknuti ljude koje puno volontiraju i koje brinu o svojoj zajednici, da nekako mi ih doživljamo kao zvijezde zajednice i htjeli bi da u stvari naše društvo to prepozna i podrži. Volonteri koje smo upoznali napominju kako volontiranjem pomažu drugima, ali i oplemenjuju sebe. Time davanje postaje primanje.